Zovem sa Dora Skukan, študiram na oddjelu za lingvistiku na sveučilištu u Zadru. Te za mene ideja studentskog grada predstavlja grad koji ljudima koji u njemu studiraju pruža nekakve uvjete za optimalan rast i razvoj, kako akademski, tako socijalni, tako društveni. Te mislim da je svim studentima, kad pričamo o uvjetima koje čine studentski grad, da pričamo prvo i osnovno o nekom financijskom aspektu, znači pristupačnosti, priuštivosti prostora, pričamo o mogućnosti pronalaska studentskih poslova u gradu, te također mislim da je vrlo bitno istaknuti da pričamo i o povezanosti studentske zajednice, jer ako si student mislim da je vrlo teško opstati sam sa sobom, nego da je jednostavno potrebna ta podpora zajednice.